Što se tiče stalnih gostiju, dolaze puno umirovljenici. Da, umirovljenici, to je najzanimljivije od svega. Da, umirovljenici i onda njihova djeca i unuci. To je ta tradicija koja je nastala upravo na temelju njih. Došla je prabaka, baka, mama, čer i čer od... Odlično, svi su došli zajedno. Da, svi zajedno. A ovako, tko je od poznatih osoba dolazi? Svi, ne bi vjerovali svi. Tako da ne mogu nikoga izostaviti sa kod svi. Nema političara ili glumca ili pjevača koji nije dolazio. Spomenuli ste da i bivšeg predsjednika. Ma da, on je najčešći gost bio. Aha, predsjednik Tuđman je najčešći gost, on je to napisao u svojoj knjigi, ne? Jeste li nam htjeli otkriti taj neki tajni sastojak ili... Pa to... Ne smijete. Da, ne bi, to je isto kao Coca-Cola, to svima govori, ista stvar. Svi imaju nekakva, svi proizvode pića, ali svi piju Coca-Cola. Tako da oni skrivaju recept. Ima neke pojedinosti i tehnike u tehnologiji u tom što mi radimo. Nije tako jednostavno izgleda, ali nije jednostavno, komplicirano dosta. Ne bi čovjek vjerovao. Pa daj jedan tartar, da izneću. Ajme, koliko to bi, Evo, može lignje prvo. Ajmo. Može. Eto, malo ovog, da vidimo. Odlično. Jako fino. Sad i sardina. Salata. Moram i to. Može. Vrhunac. Sad ćemo i to. Vrhunac. Vrhunac. Jako dobro, koji trebaju biti. Odlično.